Dobar dan svima i hvala što ste se odazvali u tolikom broju. Meni je osobito zadovoljstvo da na kraju mogu predstaviti e-most. Dakle, da mogu predstaviti onaj most koji je ujedno i naša vizija za budućnost, a to je most koji je okrenut novim tehnologijama i digitalnoj transformaciji. Prije svega želim naglasiti da ovo nije tek plod naših teorijskih razmišljanja, nego mi ovdje imamo i praktičare. Jedna od najvećih novih snaga MOST-a krije se upravo u tome što se u njegovim redovima nalaze mladi stručnjaci, profesori s fakulteta elektrotehnike i računarstva, jednako kao i vlasnici start-up tvrtki koji su odlučili svoj politički put pronaći upravo u okviru MOST-a i koji su doprinijeli razvoju e-MOST-a i omogućili da govorimo o digitalizaciji i četvrtoj industrijskoj revoluciji, imajući za primjer vlastite tvrtke i vlastito predavačko iskustvo. Poznato je svima, vjerujem, da je MOST predvodnik društvenih mreža u smislu angažmana i aktivnosti i time također pokazujemo da smo prepoznali koliko su važne nove tehnologije u obraćanju mladima i ostalim građanima Republike Hrvatske, ali i u rukovođenju političkih procesa. Ono što mi ovdje želimo naglasiti je da mi se također zalažemo za napredak, ali prije nego što pređem na ključne politike kojima će MOST omogućiti taj isti napredak, taj napredak treba biti i etički osmišljen. Svjesni smo brojnih izazova koje pred nas donosi digitalna transformacija. Oni se osobito tiču pitanja privatnosti i sigurnosti. I naravno da ćemo se kroz osmišljene politike zalagati za one sustave koji će doista čuvati tu privatnost i sigurnost, kao što HDZ čuva privatnost stanovitog AP-a. Toliko čvrsto će i alati za kojima ćemo se mi ovdje boriti i zalagati čuvati našu privatnost i sigurnost. Mislim da trenutno u Hrvatskoj nema bolje paralele. Ono za što ćemo se mi konkretno zalagati u smislu naših digitalnih politika tiče se nekoliko stvari. Naravno, ako želimo povući paralelu sa ostatkom Europe, onda ćemo postaviti pitanje kako je moguće da jedna Estonija, zemlja od tek preko milijun stanovnika, biva predvodnik u start-up politikama, dok jedna Hrvatska koja leži na tolikom poljoprivrednom bogatstvu ne može rukovoditi niti u jednom području, a u digitalnim politikama uvelike zaostaje. Mogli smo vidjeti inovacijski smjer sadašnje vlade u poticanju digitalnih nomada. No mi ovdje želimo nešto drugo. Mi želimo da Hrvatska ne bude protočno mjesto za digitalne nomade. Za njih će uvijek biti otvorene, oni su dobrodošli. Mi želimo Hrvatsku koja će biti start-up sidrište. I to je naš strateški, gospodarski i politički cilj. Kako to omogućiti? Tri su presudna koraka. Prvi je detekcija. U Hrvatskoj ne znamo koliko uopće imamo start-up tvrtki, niti s kakvim bogatstvom raspolažemo. Hrvatska vlada uvijek se angažira post festum. Kada je netko već tržišno prepoznat, kao što je primjerice Infobip ili Rimac, onda ga ona uključuje u svoje strateške planove. Ukoliko želimo ostvariti korak naprijed, mi moramo prepoznavati tvrtke i ohrabrivati prije nego što se one same probiju i jedino tako možemo dovoljno široko zahvatiti da to doista omogući gospodarski rast Republike Hrvatske. Nakon detekcije nužna je selekcija najboljih start-upova, a onda i inovacija. Dvije su ključne stvari koje država može učiniti da bi zadržala start-upove u Republici Hrvatskoj. Prvo, kroz pravni regulatorni okvir omogućiti više udjela zaposlenicima u svim sektorima, odlučujući najveću primjenu upravo u IT-u u smislu toga da zaposlenici ostaju vezani uz tvrtke koje nastaju unutar Hrvatske i odgovaraju hrvatskom poreznom sustavu tako da lakše dolaze do udjela u tim istim tvrtkama, što je danas teško, gotovo i nemoguće. Druga stvar koju Hrvatska može naučiti primjerice od Estonije je da omogući start-up vize. Dakle, da lakše privlačimo ovdje start-up tvrtke koje će kroz različite porezne olakšice upravo Hrvatsku prepoznati kao onu zemlju u kojoj mogu razvijati svoje gospodarske djelatnosti. Nadalje, osvrnut ćemo se i na poreznu upravu.
Znate da je svima, a posebice onima koji rade u IT sektoru ili digitalnim nomadima, onima koji ostvaruju svoje prihode u ovom globaliziranom svijetu u više zemalja, izrazito teško i u najboljoj namjeri nositi se s poreznim sustavom. U tom smislu mi poreznu upravu promatramo kroz njezinu savjetodavnu funkciju. Nije cilj porezne uprave isključivo globiti građane, nego cilj porezne uprave treba biti da ona otvori svoja vrata na način da svi građani koji su zainteresirani za plaćanje poreza u Republiku Hrvatskoj, što je njihova dužnost, mogu to ostvariti uz vodstvo porezne uprave. Znate da je MOST, koji je stavio slobodu u centar svojih politika, od početka se zalagao za digitalizaciju političkih procesa. Da bismo ostvarili veću izlaznost od one koju sada imamo, da bismo angažirali sve građane Republike Hrvatske da sudjeluju u političkom odlučivanju, mi moramo omogućiti elektroničko glasovanje. Nama je, za razliku od onih koji trenutno obnašaju vlast, cilj čuti što veći broj građana, što oni misle o politikama i da upravljaju političkim procesima. Zato ćemo se snažno zalagati za elektroničko glasovanje kao sastavni dio i mogućnost glasovanja u Republici Hrvatskoj. U konačnici, osim što trebamo osnažiti i digitalnu transformaciju društva u smislu toga da moramo omogućiti starijem stanovništvu da se uvede digitalna pismenost kao alat kojim će i on funkcionirati i sudjelovati u društvu i povezati sve škole i institucije sa digitalnim akterima da bismo razvili naše gospodarstvo, mi ćemo vam, a s time želim zaključiti, ne samo ostati na teoriji digitalizacije i četvrte industrijske revolucije, nego ćemo u narednom razdoblju ponuditi zakonske izmjene koje će pratiti sve ove ključne strateške odrednice MOST-a koje se tiču digitalne revolucije, ali prije svega digitalne transformacije ovog društva u smislu toga da Hrvatska, još jednom ću ponoviti i s time zaključiti, nije tek prolazna, protočna točka u kojoj se povremeno zaustavljaju digitalni nomadi zbog naše lijepe obale koju treba sačuvati, nego je Hrvatska start-up sidrište u kojem će start-up tvrtke omogućiti ostvarenje vlastite dobiti, rast hrvatskog gospodarstva, ovdje započeti svoje živote i ovdje ostati. Hvala.